Final Fight, novu sezonu otvara u Osijeku spektakularnom priredbom koju predvode bivši UFC-evac Eddie Sanchez i hrvatski udarač Stipe Bekavac. Prvo ime kickboxing programa je Glorijeva zvijezda istarski ratnik Igor Jurković, a gledatelji će navijati za lokalne heroje Sašu Milinkovića i Ivicu Tadijanova. Petak, 4. travnja, dvorana Gradski vrt, FFC 11. Ulaznice potražite u sustavu Eventim.